Znači, kao što znate, ono što je najveća novost jest da se adventske kućice neće više dodjeljivati direktno organizatorima takozvanih manifestacija na određenim lokacijama koje su ih onda davali u podzakup po nekim netransparentnim uvjetima drugim ugostiteljima ili prodavačima, znači suvenira, prigodne prodaje itd. Znači, toga više neće biti. To je isto tako u skladu sa jednoglasnom odlukom gradske skupštine koju smo imali krajem kolovoza i sada te kućice što se tiče ugostiteljskog sadržaja i prigodne prodaje idu na natječaj putem licitacije. Rekao sam da počne cijena ovisi o lokaciji, kreće se od 1000 do 30.000 kuna, vidjet ćemo kako će biti cijena na kraju na licitaciji i tu bi stao možda s time. Ono što smo se odlučili da idemo na manje kućice u odnosu na prije dvije godine, jer ćemo se podsjetiti da prošle godine nije uopće bilo kućica radi pandemije, ali podsjetit ćemo i da ove godine i dalje nije jasno u kojem smjeru će se razvijati situacija sa pandemijom, posebice u ovim zimskim mjesecima. Zato smo se odlučili da idemo na dvostruko manje kuća, da ih bude, ali da ih bude dvostruko manje nego što ih je bilo u godini dana kada nije bilo pandemije. S druge strane, isto tako smo pazili na prohodnost samih tih lokacija. Naravno da će i Zrinjevac gdje neće biti kućica imati svoj program, bit će ukrašen isto tako i Tomislavac. Međutim, isto tako ono što smo gledali jest da uključimo i postojeće ugostitelje u centru grada preko njihovih terasa koje će biti posebno ukrašene za advent, čime ćemo na neki način podernati još ovu ponudu koja će biti preko kućica u samom centru grada. Tako da to ćemo raditi kroz jedan program u suradnji s turističkom zajednicom koji se zove Žičko. Znači, tu će se uključiti postojeći ugostitelji sa vlastnim terasama koje su, kao što znate, i šire nego što je bilo do sada i koje će onda zapravo, i što se tiče posljednje menije, se uključiti isto tako uz kućice u ponudu za sam advent.